Ovdje smo danas s vama svi oni koji smo krenuli iz tvornice prije više tjedana. Tu su sa mnom kolege predsjednici stranaka, ali danas je tema vanjska politika i Europska unija. O tome ćemo danas ovdje razgovarati, odgovarati na pitanja, ali ne samo pitanja, slušati komentare, imati dijalog. Želimo u sustav za kojeg su karakteristične solidarnost i uzajamnost uvesti i pravičnost i jednakost. To je jako bitno za sustav mirovinskog osiguranja kojeg želimo čuvati i želimo da u tom sustavu oni koji su plaćali više doprinosa više i dobivaju, a ne da se to preraspodjeljuje na štetu umirovljenika. Ova koalicija ne samo što nudi istinu i poštenu vlast, nudi ono što zaista svi očekujemo, nudi promjene upravljanja ovom zemljom. Siguran sam da ćemo mi zajedno, svi koji smo se okupili u ovoj koaliciji, uspjeti napraviti te promjene. Građani Hrvatske to naprosto danas žele. Ponovno imamo stranku kojoj ništa nije sveto. Ni zakoni, ni ustav, ni interes građana Hrvatske kad je opstanak na vlasti ili dolazak na vlast u pitanju. U sve primjedbe koje imate, prema nama pojedinačno, prema nama kao strankama, u dubini, u podsvijesti, svi građani ove zemlje koji joj žele dobro, svoje djeci, koji žele budućnost uspješne Europske Hrvatske, žele i znaju da mora i hoće pobijediti Kukuriku koalicija. Živjeli. Ono što jamčim, ako dobijemo povjerenje, neće biti poigravanja s hrvatskim ustavom. Ono što jamčim, ako dobijemo povjerenje, neće se odgovarati radi izrečene riječi u obnašanju javne službe. Ovdje se radi o tome da smo mi u ovom trenutku najbolji odabir. I dokazat ćemo da nismo slučajan odabir. Jer jedino mi jamčimo stvarne, istinske promjene. Promjene. Ne revoluciju, ne prevrat, ne udar na ustav, nego promjene, građanske, civilizirane promjene. Za svoje uspjehe bit ćemo zaslužni sami. Imamo veliku šansu, to je Europska unija. Za svoje neuspjehe, ako ih bude, a mi ih ne želimo, ali ako ih bude, odgovorni smo sami. Hrvatska ima i snage, i sposobnosti, i reputacije već da radi europski posao. I da unutar Unije, kao stabilizator jednog osjetljivog dijela Europe, bude zemlja čiji utjecaj daleko prelazi njezinu veličinu. To je naša ambicija i to je ono ne samo što ćemo učiniti, nego to je ono što nam se sada otvara kao mogućnost. Kriterij uspjeha nije to samo članstvo, sam ulazak u članstvo, nego je kriterij uspjeha korištenje prednosti koje članstvo donosi. Dobra vlada zna iskoristiti prednosti članstva, loša vlada to ne zna. I tu je razdjelnica i zbog toga se moramo odlučiti za koga držimo da će bolje voditi Hrvatsku u Europskoj uniji. Mi nećemo graditi Europu ili dovoditi u Hrvatsku Europu samo za neke, nego za sve. Ono što mi želimo je Europa građana, Europa za građane.